Bog svima, dragi svi, dobro došli u Irena's Cro Cafe. I ovaj mjesec nastavljamo s nekim stvarima koje zbunjuju učenike hrvatskog jezika. Neke stvari koje sam primijetila kroz lekcije sa svojim učenicima. Prije nego krenemo, veliko hvala mojim patronima, zahvaljujući vama mogu snimati više ovakvih videa. Pa idemo vidjeti danas glagol biti i glagol imati. Prvo, krenimo s godinama. Ako vas netko pita koliko godina imate, na hrvatskom nećete reći ja sam 30 kao u engleskom, reći ćete ja imam 30 godina, ja imam 35 godina. I druga situacija koja često zbunjuje učenike hrvatskog je there is, odnosno there are. U hrvatskome ne kažemo there is a chair there, nego kažemo ima jedna stolica tamo. There is one chair there. To je znači druga situacija gdje ne koristimo glagol be, biti, nego glagol imati, to have. Dragi svi, nadam se da vam je ovaj video bio od pomoći. Ako želite vježbati ove stvari i ako želite podržati moj rad, pomoći mi kreirati više videa, svakako provjerite našu Patreon zajednicu, link je u opisu videa dolje i vidimo se uskoro. Hvala vam svima na gledanju. Ćao, čao!